Potpisana su dva ugovora za dva koncesijska područja. Uvodno je istaknuo pročelnik za turizam, pomorstvo, poduzetništvo i energetiku. Ili otprilike 2/3 onog područja, a drugi je ovaj jugoistočni dio koji čini 1/3 onog donjeg platoa. Ovo je velika i vrijedna investicija za ukupnu ponudu turizma grada i cijele županije, kazao je župan te dodao. Najbolja ponuda je bila ponuda zajednice ponuditelja Dubrovački zaleci Sunca i Mucić d.o. Tako je cijelo naše povjerenstvo, tako je potvrdila županijska skupština i donijela odluku da se toj zajednici ponuditelja dodijeli koncesija u Vali Sumrati. Žalbe koje su pristizale na ovu odluku su odbijene u ministarstvu, te se potvrdilo da su povjerenstvo i županijska skupština odlučivali sukladno svim pozitivnim propisima, istaknuo je Dobroslavić. Predviđeno ulaganje 99 milijuna kuna, da se predviđa 197 novih radnih mjesta, da je godišnji proračunski prihod koji će se ostvariti od ove koncesije za županiju, državu i grad 1.920.000 kuna, uvećano za 3,44% od bruto prihoda koji se ostvari na toj koncesiji. Investicija će se realizirati sukladno lokacijskoj dozvoli, a u tijeku je izrada projektne dokumentacije za ishođenje građevinske dozvole. Plaža će biti u onolika kolika je danas, znači neće se na uštur plaži ništa događati. Inače, nikakvih novih velikih objekata neće biti. Oni objekti koji jesu plus plažni objekti koji će se izgraditi. Znači, izgrađenosti neke velike neće biti u odnosu na ono što danas ima. Ozbiljna investicija za uvalu Sumratin, kazao je Mucić, će krenuti tek iza ove turističke sezone.